Zamislimo kuhinjski prostor kao primjer. Prostorija je široka 4 metra. U lijevom kutu je stup dimenzija 45 cm puta 30 cm, a središnji stup je uvučen još 1 metar prema unutra i dimenzija je 45 cm puta 45 cm. Sada postavimo ormariće. Najprije izradite ormarić ispred prvog stupa, malo plići i uži od samog stupa. Dodajte susjedne ormariće. Da prvi ormarić precizno izdimenzionirate, odaberite ga, pritisnite S za skaliranje, odaberite Y i uz snap poravnajte do ruba ormarića. Nastavite dodavanjem trećeg ormarića, naslonite ga na drugi i skalirajte tako da savršeno ispuni preostali prostor. Ponavljajte isti postupak oko svih ostalih prepreka. Kad su donji ormarići postavljeni, po potrebi dodajte police, ladice i fronte. Ključna prednost je što prostor punite točno, bez ručnog računanja dimenzija, a možete izvesti i liste rezanja koje odgovaraju ovom prilagođenom rasporedu.